Sam čekaj. Aj polako, aj Azrine. Ide Azrin, kida zastavu BiH sa prikolce. Reci izvinite Srbiju, prijedor, reci. Izvinite Srbiju, prijedor. Izvinite, fino reci, gdje pogledaj kameru. Reci izvinite Srbiju, prijedor, gledaj vam. Izvinite Srbiju, prijedoru. Izvinite Srbiju, prijedor. Što sam lijepio zastavu Bosne i Hercegovine na prikolcu. Što sam lijepio zastavu Bosne i Hercegovine, zastavu Bosne i Hercegovine. Na prikol svoj. I neću nikad više. Neću. I poštujem Republiku Srpsku. Poštujem. Milorada Dodika kao predsjednika. Milorada Dodika kao predsjednika. A ja se tebi izvinjavam što se ovaj nemili događaj morao desiti. I ne smijete niko dirati u gradu, a nemoj više ovo da lijepiš, a slobodno nosi svoje ime. Znači logo firme. Nemoj da ko dirao čovjeka, imat će problem sa mnom. Znači to sad govorim ime svi. Znači, nemoj da ga kodira, jer evo ko što vidite skira zastav. Čovjek je fair i korektan, svaka čast, brat moj je danas, i ne smijete niko dirati, jel dogovoreno? Hvala.